Članovi mladih Atlantskog saveza Crne Gore, Vojske Crne Gore, Zelenilo, Čistoća, zatim poslanici Nada Drobnjak i Andrija Popović su u akciji čišćenjem korita ribnice, koja je trajala od 9 do 16 časova, iz rijeke izvukli više kesa otpada i kilograma biljnog otpada. U korito ribnice među prvima je ušla Nada Drobnjak. Ja sam sigurna i vjerujem da će svi građani i građanke Podgorice se okupljati, čistiti svoj grad, a prije svega i prije takvih akcija čišćenja grada podići nivo kulture i kad već odlažu smeće, odlagati ga tamo gdje je mjesto, a ne uz obale naših divnih rijeka. Drobnjak skreće pažnju na to da je nevjerovatno čega sve u koritu ribnice ima. Da je nužno jačati ekološku svijest građana, saglasan je njen kolega iz Liberalne partije Andrija Popović. Pa mislim da svi mi, naročito javni radnici, javni funkcioneri, moramo da podržimo akciju koja znači podizanje ekološke svijesti građana, odnosno građanki Crne Gore. Moramo sačuvati našu prelijepu Crnu Goru za buduće generacije koje dolaze. Osim toga, ribnica za građane Podgorice ima posebnu vrijednost. U njoj su ljudi učili da plivaju, na njenim obalama su se zaljubljivali, pa jasno da su mladi Atlantskog saveza, kako kažu, izabrali da čiste upravo ribnicu jer je većina generacija emotivno vezana za taj prostor. Rijeka Ribnica je bilo mjesto gdje su se ljudi sastajali, gdje su prvi poljupci pali, gdje su ljudi učili da plivaju i to je cilj ove akcije, da vratimo taj sjaj Ribnici, da Ribnica ponovo postane mjesto gdje se ti događaji dešavaju. U akciji čišćenja učestvovalo je 80 ljudi, što je čini jednom od masovnijih te vrste. Ovo je, kako su kazali u Atlantskom savezu, prva u nizu akcija koja nas očekuje do kraja godine.